Kako vam se sviđa ovogodišnje izdanje uređenja grada za advent? Pa mogu reći da u gradu Slavonskom Brodu nikad nije bilo ljepše nego sad i odlična je atmosfera. Vama? Odlična zabava. Jeste bili možda u tvrđavi? Jesmo, bili smo na klizalištu, jako je lijepo ove godine. Znači sve je top. Sviđogodišnje izdanje adventa u Slavonskom Brodu? Prekrasno je, evo sad smo klizali, sad se tu malo grijemo uz vatricu, stvarno je fantastično, ponuda je bolja od bilo koje godine do sad, tako da sve pohvale organizatoru. Nova lokacija klizališta? Savršena, znači ovo je puno, puno bolje jer je puno manja gužba na korzu, a ovdje imaš dovoljno mjesta za klizanje, za jelo, za zabavu, za cugicu, sve je okej. Hvala.